u Hrvatski sabor bit će onemogućen ulazak u zgradu bez takozvanih COVID potvrda ili testiranja, dok će u isto vrijeme moći pohoditi kafiće, restorane, pedikerske salone i slična mjesta. Dakle, mi sad u hrvatskom društvu imamo debatu, doduše s jedne strane je medijsko i političko jednoumlje, s druge strane su argumenti oni koji smatraju da su sve ove mjere neprovedive i neutemeljene, ali je činjenica oko koje ne može biti različitih mišljenja, da je riječ o kršenju i ograničavanju temeljnih ljudskih prava, ne samo saborskim zastupnicima, već značajnom broju hrvatskih građana. Drugim riječima, jedini način da se prevlada ovo stanje, da izađemo iz situacije gaženja Ustava i zakona, da prestanemo biti kolektivni licemjeri, je da Hrvatski sabor temeljem hrvatskog Ustava proglasi izvanredno stanje, sve ove ograničavajuće i segregacijske odluke treba donijeti Hrvatski sabor kvalificiranom većinom, nakon toga ih treba prihvatiti, odobriti Ustavni sud. Kada ta procedura bude zadovoljena, ja ću se biti spreman pokoriti svakoj odluci kao pristaša zakonitosti koju je donio Hrvatski sabor. Do tada, ja nisam licemjer, dakle imam političku odgovornost, zastupam ljude koji imaju bliske stavove mojima, i kada sam ušao u ovaj sabor, prisegnuo sam na Ustav. Ja nisam spreman kršiti ustavne odredbe.